Я съм родена в град Исе. Там се наради най-важен храм Шинтоа. Зато puno stranci, puno diplomati, puno političari i carica isto kada ima nešto, stalno da radi neki vi poslove. Tamo sam bila do 18 godina sam bila tamo, cijelo vrijeme. Imam dva brata, 5 godina stari i još 5 godina stari. Najstariji brat obožava svirati klavir. A ja sam najmlađa, kad sam bila mala, naravno igram sa njima, igram sa klavirom i tako nešto i onda sam počela tako prirodno. Zapravo iskreno ne sjećam se kako, imala sam samo 4 godina. Da meni nikada nije bilo teško svirati klavir. Kada imam note, onda sam imala osjećaj da sve mogu svirati. A zapravo to nije istina, ali tako sam se osjećala do 10-11 godina. Tako. Ako imam note, mogu svirati. Tako je bilo. Živjela sam sa knjigama. Tata je obožavao knjige i onda kao da imamo biblioteku. I moj brat isto obožavao čitati knjige. Zato mi je bilo prirodno da nastaviti taj smjer, nekako za literaturu me je uvijek u glavi dio glava. Ali paralelno mogu reći da ipak najviše vrijeme sam posvetila klaviru, glazbi. To je bilo uvijek meni bilo neki dio, veliki dio, ali sve nekako sam hurala sam do 20 godina. Nisam mogla znati gdje se nalazim, gdje moram se nalaziti, gdje mi je najprirodnije. Nekako sve sam htjela isto probati, što normalni ljudi doživljavaju ili tako nešto. Htjela sam sve. Ja sam zapravo diplomirala francuski jezik i književnosti na akademiji. Ja se sjećam da sam svirala 4 preludija od Rahmaninova, a nakon tog nastupa nekako sam bila sigurna da ipak ću posvetiti sebe za klavir. Nekako. I prije nekoliko godina sam snimila CD od Rahmaninova i onda sam stavila isti program unutra. To je tajna meni, zapravo nikome nisam još pričala. Ja nešto sviram, što je cilj ili što ja tražim. A to je uvijek, to je da moram povezati s negdje, ne znam, negdje izvan čovječanstva, nekako to. Netko objasni Bog, netko samo svemira, netko tako neki drugi razin, to sve isto mislim. A to je, onda taj tren kada čovjek to stigne, taj vezina, tada nekako svi nekako sve jedno. Ne samo čovjek, nego sve stvari, elementi i zvijezda, sunce, nekako sve zajedno, jedno. A to je zapravo svi trebamo tražiti, mislim, to je cilj života, mislim, nekako. Teško objasniti, zapravo meni fali puno riječi na hrvatskom, ali ako ja pokušavam tako, nadam se da ste razumjeli nešto. Kada sam došla tu prije 25 godina ili još i ranije, ništa nisam znala hrvatski. Niti jedan prijatelja nisam imala, niko. Samo jedan kofer i ruksak
To je to. I sam probera učeničkim domu godinu dana. I recimo Lovrana sam probera 7 godina sve skupo. To meni je posebni grad. I tamo sam puno koncerata i Opati ili Medrin. Tako da za ova 25 godina potpuno sada drukčije oko mene, koliko imam prijatelja svugdje u Hrvatskoj, čak izvan Mostara, Sarajevo, ali Kotor, Mađarskoj, Sloveniji, tako da to je nekako sam zadovoljna i se zahvaljujem vas na svemu. Kada sam došla prvi put, nekako sve mi je bilo čudno ili razlika je vi govorite glasno. To je prvo. I onda kada sam bila na aerodromu Frankfurt, tamo sam trebala presjesti avion, a tamo već meni je bilo strah kako vi govorite glasno kao da ste se svađali kao, tako da ja sam bila još i mala pa meni je bilo strah. To je prvo. A drugo je način izražavanja emocija i mišljenja. Vi sve što mislite unutra, sve vi govorite kao, sve. I onda sve zaboravite kao. Ali mi nekako, mi smo isti čovjek, ali onda mislimo puno, ali ne govorimo sve, kao da sve čuvamo unutra. Možda 30% mi govorimo, a vi 200% govorite kao. To mogu reći da toliko ima kafić, recimo, u Zagrebu samo, ne samo Zagreba, i u cijelom Hrvatskoj. Koliko ima kafić, koliko ima mjesto i onda kako ta je kultura kava, kultura kafić meni. To nama fali. To ja mislim jako dobro, jer kada se sretnemo prijateljima i odmah možemo kupiti kavu, a to takvo, toga nemamo u Japanu. Prije 10-20 godina još i više ipak žena je hodala iza muškarci kao. Vidimo da ipak muškarci ima prednost kao. Još ima predra suđe, kako se kaže, da nekako žena mora biti kod kuće, tako. Puno muškarci još uvijek misli, tako izgleda. Mijenja se naravno to. A u Hrvatskoj ipak puno bolje u tom smislu, mislim, puno bolje nego u Japanu. I mislim da žene su jako jake, kako se u Hrvatskoj. Ali ne znam, to je ako ja ozbiljno razmišljam, u Japanu isto oni puno žene šuti i hodaju iza muškarci, ali to ne znači da nismo jake, možda to svejedno žene su jake, mislim. To je samo način izražavanja drugačiji i čak ponekad ko šuti jače nego ko glasno govori. Tako da ne znam, kada ozbiljno razmišljam, ne znam ko je jače, Hrvatica, Japanka, ko je jača to. Meni se jako sviđa hrvatske hrane. Pogotovo ja obožavam gledati tržnicu Dolac, jer mi nemamo takve tržnice, mi nemamo. Slične nešto imamo, a i tako to nemamo i onda ja to stvarno obožavam kada stignem, rijetko stignem, ali kada stignem jako uživam i imate super hrane, mislim. Ja slabo jedem meso, ali kada dođem u Hrvatsku polako počnem jesti i sada skoro svaki dan jedem meso, piletine najviše. Piletine, nema tako ukusne piletine u Japanu. Možda ima negdje, ali ja osobno
не нажем до sada u Japanu, tako da kada se vratimo u Japan, jedan put ja jedem prijetna i onda ja prestanem jesti tamo meso. I samo u Hrvatskoj jedem meso. Da, javni prijevod nikada ne na vrijeme u Hrvatskoj. A meni to već normalno, tako da ok, ali da u Japanu ako 5 minuta da kasnije, onda to vijesti. A tu je ako 5 minuta, aj bravo, sutra je na vrijeme. Kada to je velika razlika. Isto, ja sam se smijela, ja svaki godine idem u Vinkovce. Tamo sam imala 13. koncert do sada. Ja se sjećam, prije sam mogla stići vlakom tamo 3,5 sata, a sada traje 5 ili 5,5. Tek prošle godine sam primijetila, nekako sporije nekako se vozi, čini mi se. I onda da mi smo brže bilo, netko mi je rekao, to mi je šok, to sam se smijala, kako, jer u Japan sve brže. Tu je izgleda sporije. To nemoguće u Japanu, samo brže. Prvi put sam išla autobusom. Uvijek idem vlakom ili autom, ali sada prvi put sam išla autobusom jer piše autobusom malo kraće, malo brže. Ali na kraju ipak nije bilo brže, a ipak sam trebala nešto zakasnila sat vremena. A ovaj put sam imala iskustvo da smo stigli pola sata ranije. To je prvi put mi se dogodilo. Ali opet onda nije nam vrijeme. Piše 12:33 u Zagrebu. Ali ja sam se čuo tako preciznosti. 33 piše, valjda ću stići 12:33. Ali umjesto toga smo stigli pola sata ranije. Ipak nikada nije na vrijeme. To je Hrvatska. Volim ljudi, volim komunicirati. Ne samo komunicirati, nego uvijek ja uživam i volim znati više o sviranje klavira, isto meni kao način komuniciranja sa ljudima. Tako da kroz sviranje nekako ja komuniciram sa ljudima i čak sa starim skladateljima ili nekako sa duhovnim. Ponekad sada mi razgovaramo ovako, ali nekako duhovni razgovor isto postoji, tako se osjećamo. To je kroz sviranje, ja često sa publikom nekako u duhovni razini, nekako to je u nekom smislu komuniciram. Ponekad uspijem, ponekad ne baš. To mi je jako lijepo i meni jako lijepo svirati u crkvi. Uvijek nekakva akustika i ta atmosfera nekako meni posebno i to zapravo nedostaje, to nama fali u Japanu, mislim, to nema takvih crkva i takvo mjesto, tako da meni nekako jako osobno posebno svirati u crkvi, u Hrvatskoj ili okolo, u Crnoj Gori ili negdje isto, ja sam imala iskustvo. Zaista sam imala puno koncerta u crkvi. Bazilici u Poreču ili u Rovinji Hranjevačkom ili sada u Mostar. To nije crkva, ali jedan hratar Andrija Nikić organizira, tako da kao da sviramo u crkvi ili ili u Šinju, tamo crkvi Gospe Šinjske. A svugdje taj svećenici ili hratari ili ljudi u crkvi, oni jako su topli i jednostavni su i uvijek jako lijepo mene primi i jako lijepo reagiraju
на концерт и заista се захвален на томе. Сегодня има neki svoj priča, na primjer kada sam imala koncert u Mimari, muzej Mimara, isto meni prekrasno kako je reagira, a sama taj akustika meni je bilo nešto posebno. Tako da mi je toliko žao nakon potresa, još uvijek oni to popravi, još izgleda da traje vremena, to mi je jako žao, jer jedan od najljepših prostora meni tamo, muzej Mimara. Ili recimo Studij Bajsići, tamo Hrvatska radiotelevizija. Tamo sam imala koncert povodom 25. obljetnice diplomatskih odnosa između Japana i Hrvatske. I onda 65 minuta direktan prijenos. A to je imala sam čast i zadovoljstvo, ali toliko meni bilo pritisak, toliko mi je bilo strah. Jer to sve minuta nema razlika, nego sve direktan prijenos, tako da to je isto posebno iskustvo meni bilo. Ili Efrazijevoj Pazirići poreću, isto naravno to je nešto posebno, a Ludbreg, centar svijeta, isto meni nekako ta priča me privlačila. Dakle, kada sam izdala taj CD od Dore, cjelokupni opis, kada sam planirala turneju, ja sam trebala staviti taj Ludbreg kao centar u turneju. I tamo sam čak imala 3 puta koncerta. Nekako mi dobro ta priča. Svugdje meni i Vinkovci, naravno sada je bilo 13. koncerta i svaki put idemo najviše zbog ljudi, zbog prijatelja. Ali nekako meni posebno, kao druga domovina već tamo. I Vukovar, tamo dvorac Erec, mramorna dvorana, isto prekrasna. Tamo isto sam imala 3 koncerta. A tako, u Našicama naravno to je zbog Dore posebno, sada je obnovljen dvorac. Ali tamo sam imala koncert na Dori originalni klavir, Dorin spomen sobi, starom dvoracu sam imala, a isto poseban doživljaj i meni i njima isto se vjerujem. A Varaždin je isto lijepo, prekrasan grad. I tamo ima glazbena škola koja izgleda kao akademija. I tamo sam imala koncert, isto kako su oni ljudi, kolegi, topli i grad kako prekrasan. Ma svugdje Cavtat ili Metković, Drniš, ma svugdje sam i Split. I svugdje gdje sam imala koncert, kada ja razmišljam, svugdje imam neki lijepo spomena, sjećanje i ima priča. Za svaki koncert mogu pričati sat vremena barem, tako da neću više. I Rovinj, tamo ima festival, jedna prijateljica, pjevačica. Rovinj je jedan od najomiljnijih grada meni, svugdje kao razglednica, slika. I tako da svugdje kada vidim grad gdje sam ja bila, gdje sam ja održala koncert, nekako svugdje je nešto posebno, tako da ne mogu reći koji je najbolje, najljepše, ili svugdje mi je posebno, svugdje ima priču i svugdje su me primili jako lijepo, toplo i pristojno. I stvarno se zahvaljujem svima i što sada mogu još uvijek svirati i nastaviti moj put koji sam se odlučila.